Mjesečeva tajna. Luka je volio gledati u noćno nebo. Svake večeri sjedio bi na prozoru svoje sobe i promatrao zvijezde, ali najviše od svega volio je gledati mjesec. Ponekad mu se činilo kao da mjesec ima lice, topao, tajanstven osmijeh koji je čuvao neku veliku tajnu. Jedne večeri, dok je promatrao kroz svoj teleskop, primijetio je nešto neobično. U jednom kutu mjeseca svjetlucala je malena sjena, kao da mu netko maše. Luka je trepnuo nekoliko puta. Možda mu se samo učinilo? No tada je začuo nježan glas. Luka, Luka! Pogledao je oko sebe. Nitko nije bio u njegovoj sobi. Glas je dolazio s neba. Luka, dolaziš li? I prije nego što je stigao razmisliti, osjetio je lagani povjetarac kako ga podiže s tla. Letio je. Nebo ga je nježno nosilo prema sjajnom srebrnastom mjesecu. Kad je sletio, našao se u čudesnom vrtu punom svjetlucavih kuglica koje su lebdjele u zraku poput lampiona. U sredini vrta stajala je djevojčica s kosom koja je svjetlucala poput zvijezda. Dobrodošao, Luka. Ja sam Mjesečeva čuvarica. Gdje sam? Upitao je zbunjeno. Na mjestu gdje se čuvaju najljepši ljudski snovi, one misli koje dolaze iz srca. Kad djeca sanjaju lijepe snove, oni dolaze ovamo i postaju svjetlucave kuglice. Luka je oprezno dotaknuo jednu kuglicu i pred očima mu se stvorila slika. Maleni dječak vozio je bicikl kroz oblake, dok su se oko njega smijale dugine ptice. Ovo je nečiji san? Upitao je začuđeno. Da, ovdje su pohranjeni snovi iz cijelog svijeta. Kada mjesec noću svijetli, on nježno prikuplja i čuva snove, kako bi se ljudi zauvijek mogli prisjećati lijepih snova. Luka je bio očaran. Pogledao je oko sebe i vidio beskrajno more snova, bebe koje lete s leptirima, djevojčice koje razgovaraju sa zvijezdama, djecu koja plešu s medvjedićima. A što se događa s ružnim snovima? Upitao je tiho. Čuvarica se nasmiješila. Njih mjesec nježno briše. Zato uvijek, bez obzira na to što sanjaš, na kraju noći ostaje samo svjetlo. Luka je osjetio toplinu u srcu. Pogledao je gore i vidio kako se mjesec smiješi. Vrijeme je da se vratiš, Luka, rekla je čuvarica. Ali sada znaš da kad god pogledaš u mjesec, gledaš u snove cijelog svijeta. U trenu našao se natrag u svom krevetu. Pogledao je kroz prozor. Mjesec je još uvijek sjajio, toplo i umirujuće. Luka se nasmiješio, zatvorio oči i pustio da ga san odnese. Možda će se njegov san večeras pridružiti tisućama drugih u čarobnom vrtu na mjesecu.